Draga braćo, cijenjeni džemate, Allah Dželešanuhu je dunjaluk nam za stanište odredio. Ovdje, gdje životni prostor sa nebrojeno mnogo njegovih stvorenja dijelimo, izazova je mnogo. Mnoge su prepreke na našem putu životnom. Opasnost je stalna da ne padnemo u bezdan poroka i tmine. Šejtan nas neprekidno vreba. Sretan je kad životnu prepreku savladati ne možemo. Sretan je kad na životne izazove odgovor nemamo. Sretan je kad stanje je naše beznađe i očaj. Sretan je kad smo mi nesretni. Gospodar milostivi nas voli. Nije nas ostavio na dunjaluku da hodimo nespremni. Nije nas neprijatelju našem šejtanu ostavio nenaoružane. On uzvišeni je odredio da mi na dunjaluk dođemo bez ikakvoga znanja, ali s razumom, sluhom i vidom, s mogućnošću da svaki dan učimo, spoznajemo, osposobljavamo sebe kako bismo savladavali životne prepreke i prevazilazili dunjalučke izazove. Allah Dželešanuhu nikoga nije, kako on uzvišeni kaže, ni jedan narod nije ostavio, a da mu nije poslao opomenu, uputu. Poslao je i posljednjeg Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem čovječanstvu. Složna je naša ulema da kad bi postojao neki čovjek do kojeg uputa nije stigla, koji nije nikad čuo za objavu, za poslanika, takav ne bi bio pred gospodarom svjetova odgovoran za svoju stramputicu i zabludu. Jer zaključak je da je čovjek mogao spoznati pravi put bez upute, bez opominjača, svevišnji to ne bi ni objavljivao ni slao. Mi se, braćo, nećemo moći opravdati da za uputu nismo čuli. Nećemo se moći opravdati da nismo čuli da je uzvišeni poslao najodabranijeg od poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da čovječanstvu pokaže put pravi. Nećemo se moći opravdati da nismo čuli da je došlo svjetlo koje sija noću kao i danju. Poslanik koji je došao da nas opomene, uči nas da trebamo vjerovati u Allaha, u meleke, u poslanike, u objave, u sudnji dan, u sudbinu. Ovo vjerovanje, ova vjera čvrsne naš korak na putu dunjalučkom. Ova vjera u ove temeljne istine Islama osposobljava nas da možemo savladati izazove i prepreke u ovom životu dunjalučkom. Ovo vjerovanje nas čini onakvima kako poslanik vjernika opisuje, da je uvijek neprekidno Allahu zahvalan i u rahatluku i u teškoći. Zadaća nam je da osposobimo našu djecu, da ih osnažimo na putu dunjalučkom
kako bi mogli savladavati prepreke i prevazilaziti izazove. Obaveza nam je upisati ih u mekteb i bdjeti nad njihovim mektebskim obavezama. Zar bi ti, dragi roditelju, uprkos svojoj neizmjernoj ljubavi prema svome djetetu, prepustio ga nespremnim da dunjalukom hodi, nenaoružanim u sukobu s otvorenim neprijateljem čovjekovim šejtanom. A nespreman je za dunjalučki život nepripremljen ako ne vjeruje da je Allah gospodar svjetova i da nad svim bdije. Ako ne vjeruje i ne zna da ga meleki prate, ali i čuvaju. Ako ne vjeruje i ne zna da su poslanici došli da nas opomenu, upute, ali i da nam šefat svoj ponude. Ako ne vjeruje, ne zna da je svjetlo došlo i objava se zove. Kako kaže poslanik, svjetlo koje sija noću kao i danju, neprolazno i uvijek jednako snažno, nespreman je. Ako ne vjeruje i ne zna da posljednji dunjalučki dan, dan smrti, nije i zadnji, već da postoji i sudnji. Da čovjek živi vječno, samo se seli iz kuće u kuću, ako ne zna, ne vjeruje da sve što se čovjeku događa biva voljom Božijom i određenjem njegovim. Mi smo, braćo, došli na ovaj svijet krhki, slabi, fizički potpuno nesposobni. Roditelji nam pomažu da ojačamo, da prohodamo, da progovorimo, da se naučimo služiti onim što je oko nas, da se naučimo čuvati onoga što nam opasnost oko nas jeste. Ali to nije dovoljna i nipošto jedina obaveza roditelja prema djeci. Potrebno ih je osposobiti i da se šejtanu mogu suprotstaviti i da tog prokletnika iz svog života mogu odstraniti. Došao nam je poslanik i donio kelime i šehadet. Donio nam je naredbu Božiju i podučio nas kako da klanjamo. Objasnio nam je da Allah Dželešanuhu naređuje post i kazivao nam o vrijednosti toga dijela. Učio nas poslanik da treba od onoga čime nas je Svevišnji opskrbio na ovom prolaznom svijetu da dijelimo i da eventualno, ako smo dužni, odemo na hadž kako bi našoj kući vjere, našoj ibadetskoj kući krov stavili. Nemoj, nipošto nemoj, ostaviti svoje dijete bez ovoga oružja kako bi bilo sposobno suprotstaviti se šejtanu, kako bi kroz ibadete, kroz iskreno, istinsko robovanje Bogu osposobilo se za savladavanje životnih izazova i prepreka. Nipošto nemoj dopustiti da svom djetetu ne daš ključ od kuće spasa. Kelime i šehadet je ključ. Ako ne bude imalo taj ključ, ako ne bude
robovalo svevišnjem, šejtan će mu biti vođa u životu. Kako da osposobimo naše dijete da se suprotstavi poroku? Allah Dželešanuhu nas uči da je spas inne salate tenhanil faša i vel munker. Da namaz odvraća od ružnih dijela i poroka. Naša je zadaća, braćo, da pošaljemo dijete u mekteb da nauči kako se klanja. Da nauči vrijednost namaza. Ali tu naša obaveza ne prestaje. Naša roditeljska obaveza je da dijete naviknemo da klanja. Kako je rekao poslanik od 7. odnosno 10. godine života njegovoga, da mu namaz bude sastavni dio, nužno sastavni dio svakodnevnice. To što poslanik donosi, braćo, potrebno nam je na oba svijeta. Poslanik nam donosi propise po kojima trebamo živjeti. Nebrojeno puta smo kazali da je vjeri zadaća. Cilj joj je donijeti nam sreću u dunjalučki život. Donijeti nam spas vječni ahiretski. To što poslanik donosi važno nam je sad, odmah, kao što će nam biti važno na našem stalnom životnom putu i u onoj kući berzahskoj poslije smrtnoj i u onoj ahiretskoj poslije proživljenja. Zar nije sreća ako nam dijete u mektebu nauči da ne treba da ide u kladionicu i kockarnicu? Zar nije sreća ako nam dijete nauči da ne treba da se druži s onima koji će ga odvesti u ambis droge, u ambis poroka, u dunjalučku muku, u propast? Ti propisi naše vjere, oni su tu radi sreće naše. Roditelj je obavezan bdjeti nad odgojem svoje djece. Mekteb je, braćo, nezaobilazna stanica na tom putu. Nezaobilazna stanica. Sutra će započeti ovogodišnji mekteb. Neizmjerno zahvaljujemo Bogu da nam je to na bilo kakav način moguće da se kutarišemo onog online koji u stvari i nije ništa. I da se susrećemo sa našom djecom, da se s njima družimo, da na njih i primjerom ličnim i sadržajima iz ilmihala naših utičemo kako bi bili sretni i korisni ljudi ovdje i sad. I u vječnome ahiretskome užitku, ako Bog da. Naša djeca trebaju u mektebu naučiti kako se abdest uzima i šta ga kvari. Kako bi ih poslanik Muhammed alejselam prepoznao na ahiretu kao sljedbenike svoje, jer će prepoznavati ih po tragovima od abdesta i sežde. Naša djeca trebaju u mektebu naučiti kako se klanja, koliko je namaz važan, jer ako ne nauče, šta će to njima biti svjetlo u kaburu i pri susretu s gospodarom svjetova? Trebaju naučiti kako se posti, koliko je taj obred, ta naredba Božija važna, jer ako ne nauče, kako će doći do onih posebnih vrata dženeckih koja se zovu Rejan, na koja će ući samo postači?
Naša djeca i mi s njima trebamo ići u mekteb, bdjeti nad njihovim mektebskim obavezama, da nauče koliko je važno biti darežljiv, koliko je važno dijeliti od onoga čime nas je Allah Dželešanuhu opskrbio. Opskrbio nas je i osmijehom i on je sadaka. Opskrbio nas je mogućnošću da govorimo lijepo i da ogovaramo, da prenosimo tuđe riječi, da grdimo i ružno govorimo, a lijepa riječ je sadaka. U mektebu će djeca naša naučiti. Ne oklijevajmo, braćo. Ne zatvarajmo oči i ne budimo lijeni pred našim obavezama za koje ćemo imati nagradu na oba svijeta. Vodimo računa o mektebu, o obavezi naše djece da tamo idu makar na isti način, sa istim entuzijazmom i žarom s kojim brinemo o njihovim školskim obavezama. U mektebu će dijete naučiti koliko je važno i kako je dobro djelo biti roditeljima dobar i poslušan. Naučit će kako je izuzetno djelo biti dobar komšija i jedni drugima da pomažemo, kako nas to u hlad ahiretski vodi kad hlada drugog bilo ne bude. Naučit će kako u školi treba biti marljiv, poslušan. Naučit će kako da se s poštovanjem odnosi prema starijima i učenima, kako da iskazuje krajnju samilost prema mlađima. Naučit će kako da na ulici, kako da na radnom mjestu, kako da bilo gdje da se nađe bude po poštenju, po iskrenosti, po susretljivosti, po lijepoj riječi, po ponašanju svome prepoznat kao musliman. Bog uzvišeni kaže, ja sam vas još prije muslimanima nazvao. To ime koje nam je Allah dao, mi, braćo, imamo obavezu ponašanjem svojim opravdati. Vjernik, čovjek koji je čuo riječ Božiju, čuo za uputu i vjeruje u tu riječ, neće se oglušiti o svoju obavezu da spremi svoju djecu u školu, jer Allah Dželešanuhu je školu učinio farzom onog trena kad je poslaniku u pećini Hira izrekao prve riječi objave posljednje ikre. Bismi rabike lezi halek. Vjernik, čovjek koji je čuo riječ Božiju, koji vjeruje u nju, neće se oglušiti o svoju obavezu da bdije, da šalje svoju djecu i bdije nad tim njihovim mektebskim obavezama, svjestan da Allah Dželešanuhu obavezuje nas da čuvamo sebe, porodice naše od vatre, da naučimo tu našu djecu šta je to kelime i šehadet, da i naučimo šta je to namaz, da i naučimo šta je to post, da i naučimo koliko mu je u životu važna džamija, a iz kelime i šehadeta, iz namaza, iz posta, iz obreda naše vjere, iz njegovoga boravka u džamiji će naučiti kako biti čovjek. Kako biti po ponašanju prepoznat kao sljedbenik poslanikov. Nema. Poslanik Muhammed alejhi selam kaže, važnijega djela sutra i prekosutra, svakoga mektebskoga dana, nema važnijega djela za tebe, o oče i majko, od slanja tvoga djeteta u mekteb, jer poslanik Muhammed alejhi selam kaže, ti ne možeš ništa bolje, ništa vrijednije ostaviti svome djetetu od lijepoga odgoja bez mekteba, bez te nužne stanice na putu našega stasavanja u čovjeka. Taj odgoj je
upitan, neću reći nemoguće. A mi ćemo imati veliku korist od tog našeg slanja naše djece u mektep, od tog bdijenja nad njihovim mektepskim obavezama, od tog da ih primjerom svojim, našim buđenjem, našom brigom o podne namazu, našom brigom o ikindiji, našim bdijenjem nad izvršavanjem naredba Božijih, naučimo živjeti mektepsko gradivo. Mi ćemo od toga imati veliku fajdu. Poslanik Muhammed alejhi selam kaže da i kad ti umreš i kad očima više dunjaluk gledao ne budeš i kad se zatvori kabur tvoj i svi kući odu, knjiga tvojih djela će ostati otvorena ako si iza sebe ostavio dobro odgojeno dijete. I u tu knjigu djela tvojih će se upisivati: eno ti dijete otišlo u džamiju na podne, eno ti dijete pomoglo komšiji, eno ti dijete učinilo dobro djelo, jer ti si uzrok tome dobru. Ne ogluši se o svoju obavezu. Kao što smo u ovoj protekloj sedmici sa entuzijazmom, velikim očekivanjem, s radošću otpremili našu djecu u školu, sa istim, jednakim entuzijazmom, žarom, brigom, željom za uspjehom, sutra, preko sutra, svakoga mektebskoga dana spremajmo djecu u mekteb radi njihove i naše sreće. Sama škola neće osposobiti dijete da šejtanu se odupre. Ni sam mekteb neće osposobiti dijete da se šejtanu odupre. I škola i mekteb, i škola i mekteb naoružat će ga snagom, voljom, odlučnošću da savladava životne prepreke i ima odgovor na životne izazove. Uzvišeni Bože, pomozi nas. Amin.